Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu. Moje ime je Miloš, a ovo je prva epizoda mojih tutoriala u Photoshopu. Ovo planiram da budu kraći videi gdje ću vam u svakom videu pokazati neku malu novu stvar koju vi možete iskoristiti da bi poboljšali svoje znanje Photoshopa. U ovoj epizodi ću vam objasniti kako vi možete da pišete u različitim oblicima, na primjer da vam tekst piše u obliku srca ili tako nešto. Kad prvi put otvorite Photoshop, on će izgledati nešto ovako. Ovdje sa lijeve strane imate različite opcije, stvari koje vi možete raditi vašoj slici. Ovdje pri dnu imate ovaj pravougaonik. Kliknete desni klik na njega i izgođit će vam ovaj mali meni. To su različiti oblici koje vi možete da pravite. Sad imate pravougaonik to. Ja ću vam pokazati ovo sa tim custom oblikom, što znači vašim oblikom po želji. To kliknete i ovdje gore prvo što treba da uradite jeste umjesto ovog shape, pošto to sad uradite i on stvori ovako oblik taj koji ste vi odredili. A ako kliknete ovo shape, idete na path, to znači put. On sve što radite time je sada kad povučete, on ovdje pravi put. Znači ovo se neće vidjeti za vaše završene slici, nego samo sada. Izaberete do neki drugi oblik, evo da prvo srce izaberem. Napravite taj tu oblik, ja ću mislim da bude simetrično i stavit ću ga tačno. Kad ste napravili taj put, idete ovdje na text tool. Kliknete ovdje ovo levo na primjer i izaberete mjesto odakle hoćete početi. Evo ja na primjer želim da počnem odavde. Kao što možete vidjeti, naš kurzor izgleda sada ovako, ali čim se približim toj liniji tog puta vidite kako se promijeni. Kad kliknete tu, to označava bukvalno mjesto od kog vi počinjete. Evo malo promijenite, morate naći odgovarajući font koji odgovara, ja ću osjetiti Arial, ali samo malo smanjim veličinu fonta. Evo na primjer sad ja pišem tu nešto. Kao što možete vidjeti, kad završite sve ovo, možete promijeniti ovdje, na primjer ovdje gdje je ovaj prijelaz bio, da nije tu lepo ili ovdje da se neka slova poklapa, to se jednostavno riješi sa par razmaka. Ako želite da pišete po spoljašnjosti tog vašeg oblika, idete jednostavno na Edit, Transform Path i idete na Flip Horizontal. I on će ga obrnuti ovako. Ako hoćete imate ovdje još, na primjer, odete u Edit i imate ovdje još, na primjer, po vertikali, on će okrenuti tako, bukvalno okrene taj vaš put, samo što ovdje sad to, i onda vam se ovdje vidite javi par problema, to možete lako ovako da ispravite, par razmaka i rešite problem, na primjer. Koji sad vidite kad kliknete sa strane ovdje, vi dobijete taj tekst koji piše u srcu. Na primjer, vi možete također, ako opet odete da stavite mnogo sitniji tekst, ovo je jako korisno kad imate neku ovakvu poruku, na primjer, koju hoćete da napišete tako nešto baš u nekom određenom obliku, ako sitnije ovako slova, zato što će ona taj oblik biti izdefinisaniji, vidjet će tačno šta je. Evo sad vidite kad kliknem ovdje ovako bez veze i vidite vi sad od tog teksta dobili stvarno to neko srce i vi sad ovo možete bukvalno da prevučete gdje god hoćete. Evo ja stavim tu na sredinu, sad imate to srce. To je bilo sve za ovaj moj prvi kratki tutorial u Photoshopu. Ako vam se svidio, kliknite like, ako nije, kliknite dislike. Ako hoćete da vidite još ovakvih videa koje ću ja nastaviti da objavljujem par puta nedeljno, kliknite subscribe dugme. Ako želite vas YouTube obaveštava, kliknite ono zvonce pored subscribe. To je bilo sve i vidimo se u sljedećem tutorialu.